podaci Državnog zavoda za statistiku, iz kojih je jasno vidio dakle, da cijene dobara i usluga kada govorimo, odnosno kada govorimo o inflaciji prema indeksu potrošačkih cijena, je jasno da je u siječnju 2024. usporila na 4,1% u odnosu na siječanj 2023. godine. Ono što također smatram pozitivnom vješću je ako gledamo u odnosu na mjesec, prošli mjesec, dakle prosinac 2023. i siječanj 2024. došlo do daljnjeg pada u iznosu od 0,4%. Ono što smatram bitnim istaknuti, dakle ovo je najniža stopa inflacije još od listopada 2021. godine kada je iznosila 3,8%. I također ono što je dobar pokazatelj jest taj trend nastavljamo već 14. mjesec uzastopce. Prema tome vrlo jasno da inflacija, taj trend usporavanja inflacije je i dalje u tijeku. Ako se kompariramo i usporedimo sa državama članica EU, uključujući one koje su u eurozoni, onda na mjesečnoj razini vidimo zapravo da je inflacija niža nego u 10 ostalih članica eurozone. Ako pak usporedimo te podatke sa državama članica koje jesu, dakle članice EU, ali nisu u europodručju, onda je stopa inflacije u tim državama poput recimo Bugarske, Rumunjske, Mađarske, Poljske i Češke puno viša u odnosu na Republiku Hrvatsku, odnosno stopu u Republici Hrvatskoj. Ono što mislim da treba također istaknuti, to sam rekao i prošli put, ali možda takve dobre stvari treba ponavljati češće da nekako ostane u medijima, odnosno u eteru, jesu procjene Europske komisije kada govorimo o procjeni stope inflacije za ovu godinu, dakle na nekoj razini od 2,4%, što je najniža stopa, odnosno treća najniža stopa po procjeni uz Finsku i Švedsku. Ako gledamo projekciju Europske komisije za 2025. godinu, onda su po projekcijama stopa inflacije od 1,6% za Republiku Hrvatsku najniža u Europskoj uniji. Prema tome... S obzirom na ovaj trend, sada vidimo, hoće li se to nešto skoro mijenjati ili ćete čekati još neko vrijeme? Pa onda... Za sada, dakle, ostaje na snazi. Drago mi da ste to pitali, jer ako pogledamo recimo potrošačku, ono osnovnu potrošačku košaricu, tih proizvoda, onda vidimo zapravo da po onim trgovačkim društvima, odnosno trgovinama koje dostavljaju, dakle, nama podatke ovdje ministarstvo, to su dakle tri trgovačka lanca, u sva tri ta osnovna potrošačka košarica zaključno sa jučerašnjim danom, dakle 31. siječnjom, ima pad od 8,5% do 3,27%, što također, ja mislim da veseli, dakle govorimo o osnovnoj potrošačkoj košarici, ali isto tako po onoj našoj aplikaciji kretanje cijena, dakle tu je neki 2303 proizvoda, ako se ne varam, 60% tih proizvoda zabilježilo također ili snižavanje cijene ili je zadržalo cijenu na istoj razini. Kako su vaše očekivanja slijedili na ubrzanje, sezonsko ubrzanje inflacije pred turističku sezonu, hoće li ili će se nastaviti ovaj trend koji u trenutku prepoznajete? Ja očekujem i vjerujem i ovo što je Europska komisija u svojoj procjeni za ovu godinu dala, a ja sam siguran da Europska komisija kada radi takve projekcije i procjene uzima u obzir ovu činjenicu koju ste vi istaknuli, a to je pojačana potrošnja i turistička sezona, dakle da će to biti negdje u tom rangu 2,4%, odnosno u tri najniže stope inflacije u EU, dakle ponavljam u Finsku i Švedsku.